Ukupno 12 momčad je sudjeluje u Europa kupu. Mjesto među elitom ima i dubrovački Libertas Marin Color, koji je u premijernom nastupu prošle godine bio prvi u skupini prvog kruga. U stolnom teniskom klubu Libertas Marin Color cijelo ljeto je radno. Evo, jučer smo doznali s kim ćemo igrati u Europa kupu. To je drugo natjecanje po vrijednosti u Europa natjecanju. Dakle, prvo je Champions League, dakle Liga prvaka. Dobili smo domaćine, dakle putovat ćemo u Austriju, domaćini su Linz i Italijane, Kaljari. Mi smo bili nositelji te grupe, dva iz grupe idu dalje i ja se nadam da ćemo mi sigurno proći u drugi krug tog natjecanja. Hoće li dubrovačka momčad ostati na okupu i sljedeće sezone? Čelni čovjek kluba na to pitanje jasno odgovara. Ja se nadam da ostaje, premda još prijelazni rok nije gotov. Ja se nadam da ćemo ostati barem u ovom sastavu s kojim smo osvojili prvenstvo Hrvatske. Ovisno o epidemiološkim mjerama, prvi krug natjecanja po skupinama Europa kupa trebao bi se igrati krajem listopada.